Pozdrav svima. Danas ću vam pokazati jedan mali tutorial kako da napravite svoju vlastitu muziku za vaše klipove, bilo koje da radite, kroz par nekih caka i kroz neki program koji ja radim. Prvo što nam je potrebno je da skinemo jedan od Mixcraft programa. Ima i od čvrke do, ne znam, zadnja, mislim čak 9, kao ovdje sad skinu osmicu. I pokazat ću vam brzo kako je potrebno, odnosno šta je potrebno da biste instalirali. Znači, instalacija je vrlo lahka, pokrenete, idete next. Ono što je bitno da instalirate trial verziju. Postoji kasnije razni neki tutorial kako da se krekuje, međutim nije jednostavno, ali nije ni bit današnjeg tog klipa, danas želim samo vam pokazati kako da uopće napravite svoju muziku uz pomoć ovog programa i uz pomoć nekih samplova koje ćemo skidati sa jedne druge stranice. Znači, idemo next, ovdje ne trebate napisivati ništa, odaberite 32/64, ako imate 4 GB RAM-a i više, onda izaberite 64. Next. I tu je to. Sačekamo nekoliko momenata pa ćemo nastaviti kada se instalira. Kada se završa instalacija, potrebno je da skinemo ovaj update. To će potrebati nekoliko isto sekundi. I to bilo to, znači idemo finish. Tvoće nam tu neku njihovu strancu, nije nam potrebna. E, onda što je potrebno, pokrenuti Mixcraft. Ovdje je potrebno sačekati nekoliko momenata da bi vam čitao neki projekat, uopšte da biste imali predstavu kako to izgleda i kako se radi sa tim. Međutim, to nama nije bitno, međutim, kada tek instalirate ovaj program, potrebno je sačekati. E, to bilo to, znači učitao je. Znači, pokrenuo taj neki svoj projekat koji je već. Ono što je potrebno je da idemo, znači, na File i New Project. Ovdje nije bitno ništa da izaberemo, jedino možda što će nam biti bitno kasnije je tempo. Track, odnosno koliko će biti traka, kasnije isto možemo naknadno dodavati koliko nam bude potrebno, ovo su nam bitovi, neko ostane na 8, sve se to kasnije može promijeniti, znači idemo OK. E, znači kada smo instalirali, kada smo pokrenuli Minecraft, sada šta je potrebno da odijemo na strancu looperman.com. Potrebno je da se registrujemo da bismo uopće mogli skidati samplove. Ja sam se već registrovao i logovao i to izgleda ovako. Onda je potrebno da idemo na Loops and Samples. I otvara nam se ova stranica gdje imamo ove samplove od raznih drugih kreatora i vlasnika, nebitno. Ono što je nama jako bitno je tri faktora. To su tempo, vrsta ili žanr muzike koju pravimo i instrument koji nam treba. Ovdje također možemo odrediti unaprijed ili dati smjernice koji hoćemo već muziku, a ovdje su poredani po vremenu kada su dole, znači vidite 3. august i tako kako budemo išli dole, to će biti sve stariji samplovi. Što znači da ovdje, znači, izaberemo žanr, recimo uzmemo electronic i ovdje odaberemo, prvenstveno ne moramo, znači idemo electronics pa find loops i ovdje nađemo neke od loopsova koji nam se sviđa, znači odemo ovdje play i ako nam se ovaj sviđa idemo dalje, znači vrlo jednostavno i prosto, znači imate ovdje, scrollate dole i tražite koji vam odgovara i imate tu po strancama poredan, znači 1, 2, 3, 4 i tako u nedogled. Kada izaberemo i kada već skinemo koji nam trebaju sample koji nam se sviđaju, također ako nam specifičan neki treba instrument, a nismo ga našli, znači odaberemo ovdje i biramo recimo beatbox, trube, bubnjeve i slične takve stvari. Sve to poskidamo i vraćamo se onda u Minecraft. Znači evo nas u Minecraftu. Šta je sada potrebno prvo da uradimo? Znači idemo sound, add sound files. Ovdje, znači, na bilo koji ovaj kada kliknemo, automatski će nam pokrenuti taj sample. Znači to bi bilo ovako.
da znamo sa kojim radima ili koji nam treba. I on će ponavljati njegov krug ili neće. I znači ono što je nama potrebno je recimo prvo ovaj, znači uzet ćemo ovo i ovo ćemo proširiti za neka 4 puta. Potrebno znači sljedeći da dodamo. Znači ko je ovo sad isključio ovdje, zato što nisam mogao uklapati na ovim linijama, tako da mi je lakše bilo da ovo isključim. Idemo opet add sound file i idemo ovo. I također idemo dalje dodati. Ovo. I to je to. E sada, znači ovo ćemo da stavimo gdje se završava prvi bit ovoga. To će nam biti prijelaz za ovaj, a ovaj će se nastavljati odatle i njega ćemo produžiti, a ovaj ćemo skratiti. Kasnije ćete vidjeti zašto. E sada, šta je potrebno ovdje? Ovdje je potrebno da kliknemo i da ovo smanjimo do kraja, da bi se od ovog dijela krenuo ovaj sample smanjivati i utišavati do ovoga, odnosno do kraja ovog prvog dijela. Znači ovo treba malo produžiti, to je to. E sada, ovdje također treba dodati još jedan prijelaz, to bi bio ovaj. I njega ćemo da stavimo tu, gdje se završava ovaj, znači vidite ovaj ovdje trokut ili zarez označava gdje se završava jedan dio. I odavde ćemo krenuti ubaciti drums, ili ti bubnjevi, ili ti kako god već. Znači, izabrat ćemo, to je ovo. E, sada imamo već prvi problem. Znači, vidite ovo, kada ovo povučemo ovdje, vamo na početak, znači krugom ovo smanjivate ili povećavate, vidimo da nam nije isti bit. Šta je sada potrebno da bismo imali isti bit? Postoje dva načina, zavisi koji vam gdje odgovara. Prvi je da idemo, kliknemo tu, idemo ovdje na sound i imamo ovdje time stretch. Možemo ga ili produžiti do prvog ovoga ili smanjiti do prvog ovoga. Naravno, ako ga smanjimo do ovoga, ovaj će sample ovdje biti brži, a ako ga produžimo do ovdje, bit će ovaj sporiji. Sada ću vam pokazati šta to znači. Znači, ajmo prvo povećati ga. Znači, to je tu negdje. Evo, slušajte sada. Što znači da je usporen totalno. Znači više bi nam odgovaralo da smanjimo. Znači ovdje ćemo ići smanjivati. Da bismo tačno odrijedili koliko trebamo smanjiti ovaj je da ovdje dodamo ovaj i da gledamo da nam se ovi trokutovi uklapaju sa trokutovima ovim donjim. Znači pratimo tu. Znači, evo vidite, ovaj se ovdje već uklapa, ovaj se ovdje manje uklapa, ovaj se ovdje već razilazi i ovaj se također razilazi. Znači, trebamo povećati malo i tu su oni već negdje isti. To se može literirati sad ovdje zarezom da dodajete 0.5, 0.2, koliko vam odgovara, ja se sad nije sad imačka. E sada, ono što meni je smisla, na primjer, da ovaj beat krene od početka da radi ovaj drums, što znači da ću ga pomjeriti ovdje, gdje se završava ovo, gornji, znači odredim ovako, a gdje ovaj prijelaz. E, sada to bilo znači ovako. Znači uključiva se prvi prijelaz, znači ide glavni dio. Ovaj se gore smanjiva, ide drugi prijelaz i kreće beat. I to već ima smisla. E sada, koji drugi problem imamo? Kada pokrenemo ovo, pogledajte ovdje ovo, znači ide nam u crveno, probija nam. Šta je sada potrebno da bismo vratili u normalu, odnosno da nam idu equalizeri do ovoga da ne prelazi u crveno. Znači ovdje imamo ove slajdere koji služe za pojačavanje ili smanjivanje određene trake koja se tu nalazi.
odnosno određenih semplova koji se nalaze na toj traci. Znači, ono što bi ja ovde uradio je, pošto ovaj je poprilično glasan, to možete znati po ovim ovde equalizerima koji su totalno crni, koji idu do kraja, ovi su, vidite, niži i slabije se vidi. Što znači da ovaj treba pojačati, ovaj smanjiti. Ovaj ćemo smanjiti za jednu 6,5 decibela, pa ajmo ići do 7, pa ćemo vidjeti. A ovaj ćemo ovdje, pa čak ćemo ga ostaviti da vidimo kako bi to bilo. Znači, e sada isto tako, ako sam ovaj ovdje smanjio, potrebno je i ovaj gore smanjiti, jer je to prijelaz isti. Znači, to bi išlo ovako. I vidite, ovdje već ne ide u crveno, što je super. E, ovdje opet nam kreće u crveno. Znači, što znači da trebamo i ovaj ovdje smanjiti prijelaz na 6,9. Nije nužno da će uvijek biti na 6,9, zavisi vam sve to od sampla koji imate. Znači, da vidimo sad. Ovo je već podnošljivo, znači samo na jednom dijelu bilo, ali ok. To bi zvučalo sad ovako. Sad naravno ovdje vi eksperimentišete, produžavate ove trake, ubacujete neke druge slične stvari. To je bio neki prvi tutorial osnovni kako uopće da napravite svoju muziku. I vidimo se u nekim narednih klipova. Lijep pozdrav!